ću ovdje ovako. Dobar dan, susjed.
što slijepate. Thank you.
broj 10. Thank you.
izgleda. Izgleda tako. Izgleda dosta lijepo. Dobro, to ćemo staviti sa strane. Tako. Brtva. Znači tu je ovaj pipak, ide ovdje prema ovoj strani, dio ova zavojnica. I sad što je, ide tako i strana prema vani je ova gdje se vide neki broj.
još jednom, ovo ide tu. To moram obilježiti nekako da ne zajebem. Vjerojatno ima točka kod koje se iskra baca. I da, to je, tu je crtica i tu je plava boja, to je vjerojatno to. Pada razno smeće s motora.